Hvala lijepo potpredsjedniče Sabora, poštovane kolegice i kolege, uvaženi državni tajniče sa suradnicom. Evo u ime kluba HSS-a nekoliko riječi o Zakonu o poljoprivrednom zemljištu. Jednom od najvažnijih zakona vezano na poljoprivredu i poljoprivrednu proizvodnju jer svi znamo bez zemljišta, bez poljoprivrednog zemljišta nema proizvodnje hrane i nema razvoja jednog društva, nema opstanka zajednice, pogotovo u ruralnim područjima ukoliko se ne bavimo poljoprivrednom, poljoprivrednom proizvodnjom ne samo zbog prehrane stanovništva nego upravo kako je rečeno je to dio načina života i čuvanja biološke raznolikosti u našoj državi i općenito u svijetu. Zato kažem da ovakav zakon, da zakon je trebao biti još prije godinu dana donesen, da zakon sigurno sa velikim nestrpljenjem očekuju naša obiteljska i poljoprivredna gospodarstva na terenu i da sve ove naše rasprave idu u pravcu tome da donesemo što kvalitetniji zakon i da pridonesemo da se dalje razvija poljoprivredna proizvodnja na našim prostorima. Ono što trenutno imamo, da imamo pad proizvodnje u poljoprivredi, da nam uvoz poljoprivrednih proizvoda raste, da broj obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava je sve manji, pogotovo onima koji se bave stočarstvom i da ih je u upisniku manje. Stoga sigurno paralelno s ovim zakonom treba učiniti i ono što traže udruge s terena, da se napravi jedna kvalitetna evidencija ukupnog državnog i privatnog poljoprivrednog zemljišta jer trenutno postoji nesrazmjer između onoga što imamo u upisniku i u ARKOD-u i onoga što Državni zavod za statistiku je napravio kroz popis poljoprivrede. Nekih 400 tisuća hektara je razlika. Gdje su te čestice i sigurno da u daljnjem razvoju to treba definirati i razjasniti. A isto tako naravno da mi iz HSS-a pozdravljamo prijenos ovlasti u raspolaganju državnim poljoprivrednim zemljištem pa i privatnim na jedinice lokalne i regionalne samouprave jer je to dio i programa HSS-a jer je to i u prijašnjim zakonima koje smo mi predlagali bilo sadržano i drago mi je da je ministar dio toga koristio. Žao mi je što nije sve koristio iz onog zakona koji je bio tada dobar gdje su upravo kroz rad jedinica lokalne samouprave učinjene i dobre stvari, da se kroz programe raspolaganja državnim poljoprivrednim zemljištem definiralo koji dio državnog poljoprivrednog zemljišta je za prodaju, koji je za zakup, koji je za koncesiju, a koji je za povrat oduzete imovine. I na taj način su općinska vijeća koja najbolje znaju ko se u njihovoj sredini bavi poljoprivrednom proizvodnjom imali mogućnost odabira. Bilo je tu i kažu neki i mutnih radnji, ali bio je tu i DORH na kraju koji je morao dati suglasnost i na provedeni natječaj i na odabir ponuditelja. U prethodnom razdoblju je DORH izbačen iz te procedure pa onda sigurno da sumnje mogu biti još i veće da li je bilo sve u skladu sa zakonom i da li smo svi bili u jednakoj šansi doći do državnog poljoprivrednog zemljišta. Ja tvrdim, a i većina na terenu tvrdi da nisu bili u istoj poziciji, a to je već više puta ovdje danas i rečeno. Ono što sigurno treba reći da kroz programe raspolaganja koje jedinice lokalne samouprave moraju donijeti u 90 dana se evo daje prilika da ponovno taj dio posla preuzmu jedinice lokalne samouprave, ali i da imaju onda i odgovornost. Međutim, treba istaknuti da je i tu dijelom zakon neusklađen jer kažu da u zakonu piše tako moraju taj program donijeti u roku od 90 dana, a ministar će provedbene propise, pravilnike i ostale aktivnosti donijeti u roku od 180 dana ili 6 mjeseci. Pa kako će onda jedinice lokalne samouprave donijeti programe ako ministar će tek za 6 mjeseci donijeti pravilnik koji regulira i to što treba biti u programu raspolaganja, kakav mora biti gospodarski program i kako će se bodovati. Pa ja mislim da do konačnog usvajanja ovog zakona i zato možda i dobar prijedlog da se ide i u treće čitanje, da se ove nejasnoće isprave i da se uskladi taj dio čisto zakonodavno kako bi mogli biti svi u istom poslu na dobrobit naših obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava što operativniji i da bi zakon bio provediv. I evo jedan od prijedloga, jer čuli smo da je negdje 18 pravilnika u pripremi, da je u visokoj fazi gotovosti, kako je ministar rekao, uglavnom će se putem pravilnika provoditi ovaj zakon na terenu. Pa zašto ne bi saborski zastupnici
znali što će u tim pravilnicima pisati, prijedlog je moj u ime kao član Odbora za poljoprivredu da napravimo jednu tematsku sjednicu i da članovi Odbora za poljoprivredu dobiju na uvid te pravilnike prije nego što stupe na snagu kako bi mogli prenijeti razmišljanja terena i svoje promišljanje o istima jer će oni u mnogome regulirati daljnju provedbu ovoga zakona. Mislim da to neće biti problem ministru i državnom tajniku da se to na taj način i uradi. Također kroz programe raspolaganja državnim poljoprivrednim zemljištem koje će donijeti općine treba definirati i maksimum koji može ići u zakup. Tu u zakonu piše do 100 hektara proizvodne cjeline. Naš prijedlog iz kluba HSS-a je da se to ostavi mogućnost jedinicama lokalne samouprave da svojom odlukom svog predstavničkog tijela donesu i urede ovo područje koliko na njihovom području može biti maksimum koji će ići u zakup jer oni najbolje znaju na terenu koliki fond zemlje imaju, koliko ima zainteresiranih obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava i poduzeća za to državno poljoprivredno zemljište i prema tome da prilagode ovu dokumentaciju natječajnu da bi što više obiteljskih poljoprivrednih gospodarstva došlo u šansu da uzme zemlju u zakup. To je bilo u nekim prijašnjim zakonima i mislim da to ne bi trebao biti problem. Isto tako kad je riječ o prodaji pozdravljamo da se ipak dio državnog poljoprivrednog zemljišta koje će svojim programom definirati općina, grad i županija, odnosno općina i grad, da se do 50 hektara može kupiti, ali da se ne ograničava čestica na do 10 hektara. Jer vi imate situaciju da uz moju parcelu je susjedna parcela 12 hektara, ja bi ju htio kupiti i razumno je sa osnova da je to jedna tehnološka cjelina da smanjujemo troškove proizvodnje, da mogu kupiti svih tih 12 hektara i da to bude tako u programu definirano. Na ovaj način to neće moći ići i opet imamo rascjepkan posjed i povećane troškove proizvodnje. Stoga mislim da bi i taj dio trebalo ostaviti da jedinice lokalne samouprave kroz program i kroz definiranje koji dio državnog poljoprivrednog zemljišta može ići u prodaju im se omogući da to definiraju svojom odlukom, a ne da se zakonski to ograniči jer na ovaj način nećemo postići ono što je cilj da se okrupni posjed i smanje troškovi proizvodnje. Bar je takav prigovor s terena i ja dijelim to mišljenje. Ministar je rekao da je zakon pisan za obiteljska poljoprivredna gospodarstva i da će ona imati prednost i da se to ponovno vraća na domicilnost što mi iz HSS-a pozdravljamo. Međutim, tražimo i jasnije potvrde ove konstatacije, a jedna od njih je kao što sam i u replici ministru rekao da se onda u zakon ugradi da taj nositelj obiteljskog poljoprivrednog gospodarstva, obrta ili malog poduzeća dokaže da je poljoprivredna proizvodnja pretežiti dio njegovog dohotka, odnosno proizvodnje. Da se ne dogodi da nekakav odvjetnička kuća koja ima viška kapitala nam uđe u poljoprivredu i da bude ispred našeg obiteljskog poljoprivrednog gospodarstva domicilnog što se u praksi događalo do sada. Da smo imali takve slučajeve, nećemo imenovati nikoga, ali na ovaj način to je nekad dokazivano u onom bivšem zakonu dok je HSS ga pisao transakcijom 117. Da živiš od poljoprivrede i da ti je ona osnovna djelatnost i da iz prihoda od poljoprivrede plaćaš mirovinsko i zdravstveno. Ako tako preciziramo u zakonu onda ćemo u stvarnosti to biti zakon za obiteljska poljoprivredna gospodarstva i tako ćemo zaštititi opstanak naših ljudi u ruralnim područjima i da se dalje mogu nastaviti poljoprivredom. Ovdje ste u isti rang stavili i OPG i obrt i malo poduzeće i mikro poduzeće. Mislim da ovdje u istom rangu prioriteta ne može ostati malo poduzeće jer je to već je rečeno do 50 zaposlenih i do 10 milijuna eura prometa što je sigurno onda i kroz pravilnik koji će biti naknadno donesen. Njegova velika prednost je po broju zaposlenih i po broju grla da naša obiteljska poljoprivredna gospodarstva neće doći u šansu da kraj njega dobiju prioritet i da ostvare svoj naum, da okrupne svoj posjed. Naravno da mi iz HSS-a pozdravljamo i namjeru da se stočari namire sa onim dijelom državnog poljoprivrednog zemljišta koji im nedostaje do nitratne direktive, da se ne plaćaju kazne i penali i mislim da i Vlada i ministarstvo mora učiniti sve da u ovom dijelu zaštiti stočare jer već su počele inspekcije ići po terenu, rade kontrole i onaj tko nema po nitratnoj direktivi dovoljno hektara već
plaća penale. Mislim da tu država mora stati iza svojih stočara, pogotovo što kažem da zakon već kasni, da je trebao biti donesen i prije godinu dana i biti u funkciji da bi stočari mogli proizvoditi i da zaštite svoj posjed i da ne plaćamo penale zbog toga što netko drugi im nije omogućio da dođu do većeg posjeda državnog poljoprivrednog zemljišta. Naravno da tu treba i posebna pažnja za mlade, jer šansa razvoja poljoprivrede je upravo na mladima i to govore i programi koje smo pisali kroz program i ruralnog razvoja. Međutim, šta je u praksi? Po ovim redoslijedu prioriteta mladi će teško doći do državnog poljoprivrednog zemljišta, a prijedlog je HSS-a da kako se nekada u bivšim zakonima dala mogućnost da se zemlja nadijeli braniteljima, da se pronađe model, da se nadijele mlada obiteljska poljoprivredna gospodarstva. Sa 10, 15, koliko se napravi procjena stručna da je dovoljno za jedan start i da se na taj način sačuva život u Slavoniji, Baranji, Lici, Podravini i drugim nerazvijenim regijama i da damo šansu mladima koji se žele baviti poljoprivredom, naravno pod uvjetom da oni moraju na tom prostoru ostati 10 ili 20 godina, ovisno kako zakonodavac to predvidi. To su bili prijedlozi i na tematskoj sjednici Odbora za poljoprivredu i u prvom čitanju, a evo izostalo, nije ugrađeno u ovaj završni prijedlog zakona, pa evo volio bih čuti od ministra zašto to nije napravljeno, jer svi se kunemo u mlade, dajemo im šanse, a mladi u biti nemaju šansu kroz ovaj zakon. A još je poraznije kad pogledate natječaje programa ruralnog razvoja, mjera 6.1, 6.3.1, gdje je upravo bilo za mlade, da je najmanji broj zahtjeva iz Slavonije i Baranje. Nema ih, odselili su, a i oni koji su ostali nemaju uvjete da ostvare uvjete iz natječaja i pod hitno moramo stvoriti uvjete i kroz ovaj zakon i kroz izmjene programa ruralnog razvoja i za ove mjere da se mladima da šansa da ostanu živjeti u svom selu, u svojoj kući i da se bave poljoprivrednom proizvodnjom. Rekli smo već da općine i gradovi imaju povećane obaveze, imat će i povećane troškove jer moraju donijeti program, morat će pripremiti i raspisati natječaj, odabir, uvođenje u posjed, kontrola. To će sigurno zahtijevati i dodatne troškove, novo upošljavanje u jedinicama lokalne samouprave, onda treba imati i veće prihode. Stoga će klub HSS-a uložiti amandman da se prihodi povećaju upravo jedinica lokalne samouprave sa 65 na 75%, županiji sa 10 na 15%, a državi da se smanji sa 25 na 10% jer se ukida agencija, smanjuje se opseg posla, obveze, a onda i troškovi državi i onda je logično da ima i manje prihode, a jedinice lokalne samouprave da imaju veće prihode. Mislimo da je smislen amandman. Također je ovdje važna uloga i državnog odvjetništva i to smo i u prvom čitanju naglašavali da je to dobro da postoji kao kontrolni mehanizam za zakonito provođenje ovih aktivnosti, ali pod uvjetom da državno odvjetništvo surađuje aktivnije na ovom poslu jer praksa je do sad govorila da je tu dosta dugo su trajali ti procesi dok oni daju suglasnost po nekoliko mjeseci. Jednostavno je proizvodna godina se izgubila zbog toga što državno odvjetništvo nije reklo da provedeno je u skladu sa zakonom, može ući u posjed, može podnijeti zahtjev za ostvarivanje poticaja i započeti proizvodnju. Mislim da je naš prijedlog bio u tom pravcu da u roku 30 dana državno odvjetništvo mora dati odgovor i da ako ne da se smatra da nemaju primjedbi i da je to trebalo ugraditi u zakon. I to treba kroz zakon jasnije precizirati. Također, kad je riječ o već spomenutoj prodaji strancima, mi imamo moratorij 7 godina koji ističe 2020. Imamo i šansu podnijeti zahtjev za još 3 godine i imamo i dobre argumente obzirom na probleme koje imamo u poljoprivredi i mislim da bi ministarstvo pod hitno moralo zajedno sa Ministarstvom vanjskih poslova podnijeti ovaj zahtjev za produženje ovoga moratorija na još 3 godine da se ograniči prodaja zemlje strancima. A tvrdim da naši poljoprivredni proizvođači, obiteljska poljoprivredna gospodarstva koje kupi 5, 10 hektara i okrupni svoj posjed, ostane se baviti poljoprivrednom proizvodnjom, sigurno neće prodati to nikome nego će se baviti poljoprivredom. A uvijek se može ugraditi i mehanizam da država ima pravo prvokupa. To bi trebalo ugraditi da ukoliko se neko više ne može ili ne želi baviti poljoprivrednom proizvodnjom, želi to poljoprivredno zemljište koje je kupio od države prodati, da država ima pravo prvokupa po istoj cijeni koja je prodala, da uzme to poljoprivredno zemljište i dalje na tržište poljoprivrednog zemljišta zainteresiranim poljoprivrednim proizvođačima i onda ne bi bilo opasnosti da će je kupiti stranci.
Rekao sam već da ne treba ograničavati ni ovaj dio do 50 hektara na čestice od 10 hektara i to ćemo uložiti amandman. I kod kupnje važno je da našim obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima omogućimo obročnu otplatu jer je sad predviđena jednokratna uplata, to naša gospodarstva ne mogu. Hvala i vama i mislim ako želimo pomoći obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima da uvažite naše primjedbe i o tom će ovisiti kako ćemo glasati. Imate 2 replike pa ćete